Elizabeta Planinić, unatoč kriznim vremenima prije 2 godine, hrabro se odlučila upustiti u vlastiti posao. I to ne bilo kakav, nego onaj koji do tada nije postojao. Mogu vam reći da je fenomenalan osjećaj kada gradite nešto što ne postoji. Zapravo namećete pravila na tržište, a nakon toga su se pojavile firme koje su bazirane za Zagreb, a mi smo jedinstveni po tome što pokrivamo cijelu Hrvatsku. Do ideje, nažalost, nije došla slučajno. Iznenadna smrt majke koja je živjela u Makedoniji i nemogućnost da redovito posjećuje njezin grob, doveli su je do toga da pokrene vlastiti posao. Pitala sam se šta je sa svim onim ljudima koji su u sličnoj ili istoj situaciji, da imaju negdje nekog pokopanog svog dragog, nisu u mogućnosti posjetiti grob, počistiti. Nije trebalo puno vremena da ideja poprimi oblik koji se danas zove Čuvar sjećanja. Prvi i jedinstveni servis u Hrvatskoj za održavanje grobova. Ljudima je potrebna jedna takva usluga da ljudi žele da njihovi najmiliji, da znači počivališta, budu uređena i da su spremni platiti za tu vrstu usluge. Unatoč firmama koje se danas bave ovom djelatnošću, ova je jedinstvena po tome što pokriva cijelo područje Hrvatske. Naravno, za to joj je bila potrebna pomoć i brojnih suradnika. Objavila sam natječaj za suradnike i mogu vam reći da me broj prijavljenih iznenadio poprilično. Trenutno ih je 700 prijavljenih sa svih područja. Projekt održavanja grobova Čuvar sjećanja najviše je namijenjen za one koji žive dislocirano od mjesta gdje su pokopani njihovi bližnji, a mnogi od njih žive i izvan granica Lijepe naše. Postoje jako puno Hrvata koji žive izvan Hrvatske i nažalost oni nisu u mogućnosti svaki puta posjetiti grobna mjesta svojih najmilijih, pa tako i oni nas mogu kontaktirati i angažirati da obavimo posao uređivanja umjesto njih. Narudžbe se mogu napraviti i na engleskom i njemačkom jeziku, a kako bi što kvalitetnije odgovorili na zahtjeve klijenata, osmislili su i raznolike pakete. Imamo 9 predefiniranih paketa koji se razlikuju jedino po veličini cvjetnog aranžmana. Cijene paketa se kreću od 200 kuna pa nadalje, a klijent može naručiti i dodatne usluge izvan paketa. Razmišljali smo o tome, znajući kakva je situacija u Hrvatskoj, da si jedan umirovljenik može priuštiti paket. Povodom nadolazećih blagdana svih svetih, pripremljena je posebna ponuda paketa. Cvjetni aranžman u obliku križa, a sve druge stavke su kao i kod drugih paketa, a to uključuje znači čišćenje, paljenje lampaša i naravno slanje fotografija sa popunjenim izvještajem klijentima. Stoga, ako niste u mogućnosti osobno posjetiti grob bližnjih, dopustite da to Čuvar sjećanja učini umjesto vas.